Dobar dan, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Službenici odjeljenja bezbjednosti Herceg-Novi tokom vikenda uhapsili 5 lica. U petak Morsko dobro potpisuje ugovor o kupovini flote pomorskog saobraćaja. Količine komunalnog kao i drugog otpada koje se dopreme u reciklažno dvorište na dnevnom nivou već godinama imaju trend rasta. Održan memorijalni fudbalski turnir u Srbini. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 21, najviša dnevna od 19 do 32 stepena. Službenici odjeljenja bezbjednosti Herceg-Novi tokom vikenda uhapsili su 5 lica i oduzeli određenu količinu narkotika. Među uhapšenima su lica iz Herceg-Novog, Nikšića, Podgorice i Niša. Akcija je sprovedena na tvrđavi Forte Mare i u parku Boka, gdje je zaplijenjeno 30 grama marihuane. Službenici hercegnovske policije su u danima vikenda uspješno realizovali akciju suzbijanja ulične prodaje narkotika i tom prilikom uhapsili više lica. Tom prilikom smo uhapsili 5 lica i to na tvrđavi Forte Mare 2 lica koja su bile iz Podgorice. Protiv njih je podnešena jedna krivična prijava, a protiv drugog lica je podnešena prekršajna prijava. Također dana 25.06. dobili smo jedan operativni podatak da će da bude distribucija narkotika u parku Boke između više lica i da će tu da bude primopredaja droge i ulična prodaja droge. Tako da smo nakon saznanja preduzeli određene mjere i aktivnosti i na licu mjesta uhapsili 3 lica. Jedno lice je iz Herceg-Novog, odnosno 2 iz Herceg-Novog i 3 lice je iz Republike Srbije. Protiv lica zatečenih u parku Boke podnešena je krivična prijava zbog neovlašćene proizvodnje, držanja i stavljanja u promet opojnih droga. Mogu da kažem da se radi o preko 30 grama marihuane, da je pronađeno kod njih i da je nađena određena količina tableta, isto opojnih droga. Mi u stanici policije smo jako zadovoljni sa tom akcijom, iako ta količina možda ne izgleda dovoljno velika, međutim, ako bi se ta količina pustila i prodala, došlo bi do maloljetnika, tako da bi oni koristili tu drogu. Dežurnoj službi odjeljenja bezbjednosti Herceg-Novi prijavljeno je i da su u selu Mokrine obijene mjesna crkva i privatna kuća. Na zasog Terzici da je obijena kuća i da je tom prilikom izvršena određena premetačina u stanu, međutim nije ništa nestalo iz te kuće. Također je prijavljeno da je obijena i crkva. Znači, mi posjedujemo određene operativne podatke zajedno sa mještanima da je veoma moguće da se radi o licima koji su u tranzitu. Znači, moguće da se radi o licima koja su i sa Bliskog Istoka, koja su tuda prolazile. Tako da mi radimo i dalje, preduzimamo određene mjere i radnje u cilju otkrivanja ovog krivičnog djela. Đokić je pozvao građane, posebno u Herceg-Novskom zaleđu, da ukoliko primijete migrante, obavijeste policiju. U petak će Morsko dobro potpisati ugovor o kupovini flote pomorskog saobraćaja, čime postaju vlasnici 8 brodova kapaciteta 310 vozila, rekao je gostujući u emisiji Na glas na televiziji Crne Gore rukovodilac trajektne linije Kamenari Lepetane Goran Pejović. Na toj liniji će se saobraćati 6 brodova kapaciteta 250 vozila, što je 28% više nego prethodne godine kada je linijom gazdovao pomorski saobraćaj. Planirani prihod za narednu godinu od plaža, privremenih objekata i trajekata projektovan je na 20 miliona eura. To znači da će građani Boke moći da očekuju mnogo veća ulaganja u infrastrukturu, povećanje ulaganja u manifestacije i promociji turističke sezone, rekao je Pejović. Kupovina flote je koštala 10,5 miliona eura bez PDV-a, 85% će biti isplaćeno iz sopstvenih sredstava, a ostatak iz kredita. Količine komunalnog kao i drugog otpada koje se dopreme u reciklažno dvorište na dnevnom nivou već godinama imaju trend rasta. Tokom juna radnici čistoće 2 puta su sakupili preko 100 tona otpada. U 2021. godini prosječne količine otpada na dnevnom nivou u toku juna bile su oko 63, a u istom periodu prošle godine 71 tona, dok je ove godine evidentan porast primljenog otpada na dnevnom nivou u reciklažno dvorište. Dva puta u toku juna mjeseca ove godine imamo preko 100 tona komunalnog i drugog otpada koji se dopremi u reciklažno dvorište. Tako da, eto, taj rast je evidentan, što do kraja mjeseca će biti vjerovatno neki prosjek, možda i do 80 tona dnevnog otpada na dnevnom nivou, znači prosjek na dnevnom nivou u toku juna mjeseca. Perović navodi da nepravilno odlaganje otpada rezultira divljim deponijama i apeluje na građane da kabasti otpad ne odlažu pored kontejnera, već pozovu dežurne u čistoći. Na svakom kontejneru imamo, na tim naljepnicama imamo broj telefona, a također mogu da pozovu, imamo Facebook stranicu, imamo naš sajt, na računima imamo istaknut broj telefona, tako da bi bilo mnogo bolje da nas pozovu, jer sve što radimo, u stvari radimo zarad ljepše slike našeg grada, da nam grad bude čist, tako da, eto, da nam tu i sugrađani koliko toliko pomognu. I ono što bih također zamolila jeste da se negdje pridržavaju onog termina koji nam zaista pravi problem, što se ne poštuje, znači termin odlaganja otpada koji bi trebalo da se odlaže od 9 sati uveče, odnosno od 21 do 6 sati ujutru, tako da bi se na taj način smanjile količine u smislu da ako biste odlagali tada, kamioni u jutarnjoj smjeni koji dođu da pokupe otpad bi završili sav posao, znači ujutru. Radnici na specijalnom vozilu se trude da kontejnere isprazne na vrijeme, kazala je Perović, međutim zbog nepoštovanja termina predviđenog za odlaganje otpada u periodu od 21 do 6 sati, oni se pune konstantno. Sastanak sa nevladinim organizacijama iz našeg grada najavljen je iz opštine Herceg-Novi za sutra. U toku je konkurs koji je raspisan za finansiranje njihovih aktivnosti u ovoj godini u iznosu od 70.000 eura. Unapređenje aktivnosti nevladinog sektora u Herceg-Novom biće tema sastanka koji će u srijedu 28. juna sa njihovim predstavnicima održati predsjednik Skupštine opštine Ivan Otović. Mi moramo prije svega njih da informišemo o samim procedurama. Znači, nekad postoji dobra inicijativa koju mi svi pozdravljamo, ali se moraju ispoštovati svi zakonski koraci. Naprimjer, bi nam došla na dnevni red Skupštine. Također, sutra ću i predstavnici nevladnog sektora reći da se još detaljnije upoznaju sa svim onim javnim raspravama koje se održavaju u opštini Herceg-Novi, jer mi smo izuzetno transparentna opština po tom pitanju, možda među prvima u Crnoj Gori, i da ukoliko žele neke stvari da promijene, da koriguju, da je jedan od načina da se odazovu i da budu prisutni na svim tim javnim raspravama koje se bave pitanjima od opšteg značaja. Iz Sekretarijata za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju raspisan je nedavno javni poziv za raspodjelu sredstava iz budžeta opštine opredjeljenih nevladinim organizacijama u 2023. godini. Komisija je odredila prioritetne oblasti kojima će biti posvećena posebna pažnja. Podrška djeci, omladini i starijim licima, humanitarno-socijalne aktivnosti, razvoj privrede i zaštita kulturno-istorijske baštine. Dakle, to su te neke oblasti na koje ćemo posebno da obratimo pažnju. Sad evo ide ljeto, ide sezona, pa eto, možda bi čak mogli da imamo odmah neke projekte. Ovaj konkurs, rok za prijavu ističe 10. jula i onda poslije toga će možda odmah biti nekih projekata koji će biti realizovani u sljedećih par mjeseci. Ja se tome nadam i radujem i tu smo da podržimo. Iznos sredstava predviđen budžetom opštine Herceg-Novi za ovu namjenu iznosi 70.000 eura. Oko 300 nevladinih organizacija registrovano je u Herceg-Novom, a aktivno je njih 60-ak. Da su jedinstveni po mnogo čemu, a najviše po magiji koju donose na scenu, potvrdili su i sinoć članovi Kulturno-sportskog centra Dijano na završnom ljetnjem koncertu u dvorani Park. Članovi Kulturno-sportskog centra Dijano, njih 140, sinoć u punoj dvorani izveli su 18 koreografija, od kojih je 10 novih. U svakom trenutku publika je uživala u umjetnosti i ljubavi koju su donijeli na scenu i nagrađivala ih burnim aplauzima. Iz Kulturno-sportskog centra Dijano kažu da ne postoje riječi kojima mogu da se opišu emocije. Za sada ne mogu da kažem koji je to osjećaj i koja je to energija. To prosto ne postoji riječ. Pretpostavljam da zato je i bila ovolika potražnja za našim koncertom, jer ne može niko ovo da vam prepriča. Prosto riječi ovo ne mogu da nadoknade i hvala Bogu da je to tako, zato postoji ples. Ples je ono što nadoknađe, ono što riječ ne može. Novoselac ističe da je najveći izazov u današnje vrijeme motivisati djecu da rade i budu strpljiva. Borimo se i bitno je da istrajavamo i bitno je da ta djeca ipak uče i da imaju instituciju u ovom gradu koja im nudi da se bave plesom na pravi mogući način, da se zdravo vaspitavaju i da izrastaju u mlade dobre ljude. A 140 članova na ovom koncertu je uspjelo da izvede sve ovo zahvaljujući mojim asistentima, Tamar Milak i Anji Ribar, kao i asistentima koji su naši bivši članovi koji uvijek dođu da nam pomognu za koncert i koji unapred znaju što treba da se radi, tako da mi ne moramo da im objašnjamo. To su Jovan Samadžić, Minja Crnić, Nina Ivanović, Aleksandra, koja nam je onako desna ruka, bez kojih ne možemo, i naravno naša tehnička ekipa koja je neponovljiva. Da se utisci još sliježu potvrđuju i asistenti u Kulturno-sportskom centru Dijano. Sa djecom je vrlo interesantno raditi, nikad nije dosadno i jako puno ljubavi se dobije od njih kada se i da trudimo se da damo, da pružimo što više možemo i nadamo se da je to dovoljno da zavole i da ostanu. Na koncertu su dodijeljene diplome balerinama koje su polagale za prijem u viši razred baletske škole ili završetak škole, a zahvaljujući saradnji koju Kulturno-sportski centar Dijano ima sa školom za muziku i balet Vasa Pavić iz Podgorice. Za članove Dijane je sada mala pauza, a u avgustu ih očekuje baletski seminar koji će biti održan u Herceg-Novom. Promocija knjige Marije Jovović, Blagoje Jovović, srpski heroj u Vučijoj jazbini, bit će upriličena večeras u parohijskom domu u Zelenici u 20 sati. Knjiga svjedoči o atentatu na ustaškog poglavnika Anta Pavelića koji se dogodio na dan zloglasne NDH 10. aprila 1957. godine i koji je decenijama bio obavijen velom tajne. Autorka Marija je ćerka Blagoja Jovovića, književnica i profesorka iz Argentine, koja je nedavno promovisala štivo i u Republici Srpskoj. Crkvena opština Topaljsko-Hercegnovska organizuje sutra veče Vidovdansko veče. Na Duhovnoj akademiji u dvorani Park će besjediti jeromonah Vladimir Palibrk. U programu će nastupiti Srpsko pjevačko društvo Sveti Sava, polaznici škole recitovanja sa pjevačkom grupom Prepodobna Kasija Konstantinopoljska iz Herceg-Novog, pjesnikinja Teodora Kovač, teolog Jovica Vukasović, recitator Aleksandar Miljanić. Na akademiji će biti upriličena i izložba kaligrafskih radova Dječje škole kaligrafije iz Herceg-Novog. Početak programa je u 20 časova. U Srbini je završen turnir u malom fudbalu Memorijal Slavenko Lukić. Pobjednik turnira je ekipa Sorele koja je u finalu pobjedila Meljine. Na terenu na Srbini odigran je turnir u malom fudbalu 3 na 3 Memorijal Slavenko Lukić. Na turniru učestvovalo 12 ekipa podijeljenih u dvije grupe, a u finalu su se sastale ekipe Sorele i Meljine. U finalnom susretu bolja je bila ekipa Sorele, koja je slavila rezultatom 3-2. Pobjedničke medalje i pehar za ekipu Sorele osvojili su Boško i Branko Borovnica, Bojan Marković, Stevan Maslovar, Stefan Kulinović i Miloš Bubanje. Turnir je potekao u fair i korektnoj igri, a sama činjenica da smo naša ekipa Sorela podmađena i zaista ispunila je sva očekivanja po pitanju turnira. Zaslužili smo ovaj trofej i još jednom ponavljam zahvalio bi se organizatoru takmičenja na izvrsnoj organizaciji. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Nikola Radović, član ekipe Meljine. Meljinama je pripalo drugo mjesto na turniru, a pored Radovića za ekipu Meljine su još nastupali Jovan Pejović, Mirko Vujović i Nemanja Vujinović. Odlična utakmica, čestitao i protivnica na zasluženoj pobjedi. Mogla je biti naša pobjeda. To je to, odličan turnir. Čestita organizatoru Saši Markoviću i dobro, sve u svemu vidit ćemo se iduće godine. Kako su istakli organizatori turnira, zadovoljni su kvalitetom ovogodišnjeg takmičenja kao i brojem gledalaca na samom turniru. Velika mi je čast što sam tu u organizaciji, velika mi je čast što toliko mladih momaka dolazi ovdje na teren, što imamo svu organizaciju, toliko lijepoga futbala, zahvalio bi se svim navijačima, svim futbalerima. Odlična utakmica, bolji je pobjedio, veliki žar, svake godine ovdje spektakl, kao da se igra ne znam gdje. Turnir kao turnir odličan, kažem ponovo, pohvalio bi organizaciju, pohvalio bi publiku i vidim da je svake godine sve boljem nivou. Tako da hvala još jednom Novljanima, hvala opštini i hvala porodici Marković što se odlučilo na ovo. Turnir je okupio veliki broj ekipa iz Herceg-Novog. Susreti u Srbini prošli su u dobroj atmosferi, uz želje da će turnir naredne godine biti još kvalitetniji. U organizaciji košarkaškog kluba AS održan je prvi međunarodni memorijalni turnir Strahinja Drašković. Turnir se organizuje u znak sjećanja na bivšeg igrača košarkaškog kluba AS, koji je preminuo 2017. u svojoj 12. godini. Na turniru su pored domaćina učestvovali Leotar iz Trebinja i Budva Basket. Održano je takmičenje u šutiranju trojki, a najbolje je bio Ivan Lopičić, član košarkaškog kluba Budva Basket, koji je osvojio trofej namijenjen najboljem šuteru turnira, trofej Strahinja Drašković. Sa Dejom i košarkaškim klubom AS imamo izuzetnu saradnju, evo zajedno idemo i na košarkaški kamp u Vrnjačku banju, tako da evo rado smo se odazvali i tu smo iz jednog lijepoga humanog razloga da održimo sjećanje na maloga Strahinju Draškovića. Ovo je neka generacija sa kojom mi do sada nismo imali prilike da igramo neke takmičarske mečeve, tako da je ovo jedno veliko iskustvo za njih i sigurno ćemo iz ovoga da izvučemo neke pouke, da vidimo šta to nije valjalo, na čemu treba raditi. Sigurno je meni jedan pokazatelj i ovoj djeci jedan podstrek da i dalje dobro rade. Iako je rezultat bio u drugom planu, na turniru su najviše pokazali Novljani, koji su savladali vršnjake iz Trebinja i Budve. Sigurno će postati tradicionalni turnir i održavat će se svake godine i nadamo se da ćemo proširiti turnir, da bude više ekipa, možda čak i da traje dan ili dva u narednim godinama, ako to bude moguće, naravno. I neka je ideja da se možda čak i organizuje kao humanitarni turnir. Drugo mjesto na turniru pripalo je Budvi, dok su Trebinci bili treći. Mi sa Herceg-Novim imamo dobre odnose od kad postoji naš klub u Trebinju. Njima je ovo prva utakmica u ovom sastavu, zvanična utakmica. Dobro se odigralo da nisu u drugom poluvremenu fulali onoliko zicera, vjerovatno bi još rezultat bio tjecniji, ali dobro je, mi zadovoljni. Susreti na Savini prošli su u odličnoj atmosferi. Želja organizatora je da memorijalni turnir bude tradicionalan i da već naredne godine okupi veći broj ekipa. U okviru priprema za svetsko prvenstvo u Fukuoki, vaterpolo reprezentacija Crne Gore odigraće prijateljski meč sa selekcijom Francuske. Meč između Crne Gore i Francuske igraće se danas na Škveru sa početkom u 20 časova. U narednom periodu reprezentaciju Crne Gore očekuje još jedan meč sa selekcijom Francuske u četvrtak, a dan kasnije sa reprezentacijom Hrvatske. Svi mečevi igraju se na Škveru sa početkom u 20 časova. Sponzor vremenske prognoze, Resort Forte Rosse. Sutra tokom prijepodneva u centralnim predjelima pretežno sunčano uz postepeno naoblačenje koje će u drugom dijelu dana usloviti mjestimično kišu i grmljavinu, dok će na jugu veći dio dana biti pretežno sunčano. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 21, najviša dnevna od 19 do 32 stepena. Pogledajte kakvo će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. Službenici odjeljenja bezbjednosti Herceg-Novi tokom vikenda uhapsili 5 lica. U petak Morsko dobro potpisuje ugovor o kupovini flote pomorskog saobraćaja. Količine komunalnog kao i drugog otpada koje se dopreme u reciklažno dvorište na dnevnom nivou već godinama imaju trend rasta. Održan memorijalni fudbalski turnir u Srbini. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 21, najviša dnevna od 19 do 32 stepena. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6 od 20 časova možete pogledati emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujinović. Želimo vam prijatan ostatak dana.